Chainlink, nove velike vijesti, to je tema ovog videa i biti će dosta kratko. Ja sam jedan od fanova Chainlinka. Chainlink je jedan od onih projekata za koje ja osobno vjerujem da bi mogli u idućem onako naletu kad sve krene napraviti neke velike stvari, pogotovo sa tim otvaranjem postepenim Kine, Singapura, Hong Konga. Chainlink je jedan od mojih favorita tamo. Međutim, nije financijski savjet, nije kripto savjet, naravno ja nisam financijski niti kripto savjet, ni kripto tržište, jer izvršno vi za sebe morate napraviti vaše istraživanje prije bilo kakve odluke u ovom kripto svijetu. Ako ste i vi Chainlink fan, onda napišite u komentar Chainlink i izvućemo nekoga, neko će možda osvojiti ovaj Tangem novčanik. Tangem ga šalje u bilo koji dio svijeta, gdje god da se vi nalazili. Like i komentar Chainlink. Spremili smo super jednu vijest, međutim za tu super vijest link vam je u pinanom komentaru ili u opisu ovog videa. Dugačka vijest, Chainlink, nove velike vijesti na našem portalu Kripto teme, i htio sam ovaj video iskoristiti doslovno samo da vas uputim da pogledate šta ima tamo, šta se događa. I ova vijest za Chainlink koju smo tamo objavili, zaista velika vijest, nije jedina vijest nova tamo, tako da pogledajte svašta. I naravno večeras u 9 sati vidimo se ako ste član kanala u onom našem live streamu. Sinoć je bila spektakularna završnica, vjerujem da će večeras biti spektakularno kao i uvijek. Vidimo se.